pokazat ću vam rezultate prošlogodišnjeg cijepljenja na spavajući pupoljak, a na kraju ću vam još pokazati koji je sad daljnji postupak i što treba raditi. Ako ste novi, dobrodošli na kanal Šumski vrt, pretplatite se i stisnite na sviđa mi se ispod snimke, naravno ako vam se snimka sviđa. Cijepio sam negdje krajem 7. mjeseca prošle godine, a cijepljena je jedna rana sorta jabuke na već postojeće stablo ovdje. I u biti želim samo zamijeniti jednu granu da vidim kakva je sorta. Neću precijepiti cijelo stablo, nego želim da na tom stablu bude više sorata. Evo, ovo je taj pup koji je bio lani cijepljen, već je počeo tjerati. I ovu električarsku traku sam u biti trebao ukloniti već prošle godine, negdje 3 do 4, možda čak 2 tjedna nakon cijepljenja. Kad se pup primi, onda se to treba ukloniti. Čak nije ni problem ako koristite ovu prozirnu foliju, ako se zamota cijeli ovaj pup, pa se onda za 2-3 tjedna sve to ukloni, jer i onako je cilj da krene s vegetacijom tek sljedeće godine. To je već sad malo izraslo. Ako se ne da ukloniti, možete uzeti jedan oštar nož, pa sa suprotne strane napraviti zarez i jednostavno uklonite bilo što s čim ste zamatali. Evo, to je to. Sljedeće što trebamo napraviti je da odrežemo ovu granu iznad pupoljka. To je već trebalo biti napraviti malo prije, dok još pupoljak nije krenuo. Ali bilo je i drugog posla i puno put nekak, ne znam, nekak mi je bolje da ostavim da malo barem počne tjerati, da vidim da je pup živ, pa onda odrežem. Pa ću to sada napraviti. Evo, ne treba preblizu. Ovdje. I uvijek je dobro, barem kod takve tanje grana, zamazati ranu sa voskom da se ne gubi vlaga nepotrebno. Inače, što se tiče voska, postoje različita mišljenja. Neki vele da je bolje zamazati, neki ne. Ali to je uglavnom onda za deblje grane. Ove tanje se uvijek zamažu. Maže se zato da se ne bi isušilo drvo i da bi se onda i rana bolje zacijelila. A argument protiv mazanja je da se na taj način zatvaraju spore gljivica u drvo, pa će onda početi propadati i mogu se različite bolesti proširiti. Tako da, ne znam, kako mislite, u biti probajte pa ćete vidjeti rezultate. Meni se čini da kod jabuke i kruške možda nije potrebno mazati, ali kod trešnje i breskove i ostalih prunosa vidim da se puno bolje zacijeljuju rane i nekak bolje to izgleda ako se zamaže. Opet morate vidjeti ako je drvo zdravo, ako nije zdravo da je već trulo napola unutra, onda to svakako nemojte mazati. Ali gdje je zdravo i gdje su tanke grane, to svakako zamažite. Još sam nešto zaboravio. Evo, ovu granu bi isto bilo dobro ukloniti, da onda ova ovdje malo bolje naraste. Pa ću to i napraviti, makar ima i cvjetova, ali ipak mi je prioritet sad ova cijepljenja. Ovaj ovdje pupoljak je bio cijepljen i možda par tjedana ranije i zbog toga je krenuo i prije. Dakle, ovaj tu dio oko 2 do 3 cm je narastao već prošle godine i biti sam bio zabrinut da ne izmrzne kroz zimu, jer je to bilo dosta onak neodrvenjalo drvo, još je zeleno bilo, ali na sreću je preživjelo i sad će potjerati. Tako da i to se može desiti. Bolje možda malo kasnije cijepite ili puno ranije da onda krene i uspije odrvenjati takva grana prije zime. Ako još niste vidjeli snimku cijepljenja od prošle godine, stavio sam je ovdje dolje u opis pa možete pogledati. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal i stisniti na sviđa mi se na ovu snimku. To je to za danas i pozdrav do sljedeće snimke.